U područnoj školi Prugovo u općini Klis svečano je obilježen početak nove školske godine. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban ovom je prigodom poželio prvašićima sretan i uspješan početak školovanja te ih pozdravio toplim riječima. Okupljenim roditeljima i učiteljima župan je istaknuo važnost obrazovanja za buduće generacije te najavio početak dugo očekivane obnove zgrade područne škole Prugovo. Pa dakle, ovo je evo 8. godina da obilježavamo početak nastave na razini županije. Svake godine obilježavamo početak nastave u nekoj od područnih škola gdje kreće energetska obnova. Ove godine ovdje u Prugovu kreće energetska obnova kroz ovaj mjesec već. Tako smo do sada i radili na Svibu i u Brnazan i gdje smo sve bili protekli godina. Tako je evo došao na red i energetska obnova u ovoj školi. Ali dopustite danas na početku školske godine da prije svega pozdravim sve one kojima je ova godina školska krenula, a to je na području naše Splitsko-dalmatinske županije od prvog razreda osnovne pa do završno sa četvrtim razredom srednje škole preko negdje oko 55.000 mladih ljudi i djece. Ove godine je upisano 4.056 prvašića. 51 više nego prošle godine. Njima posebna preporuka, vodite računa o sebi. Draga djeco, pazite u prometu, pazite u bilo kojem kontaktu sa vanjskim svijetom, jer na taj način vodite računa o svom životu, ali iznad svega vodite računa o svojim najmilijima, to su vaši roditelji, vjerojatno prijatelji, susjedi, svi oni koji vas poznaju, tako drage, razdragane i plemenite. Vodite računa o prometu o sebi. Župan je poslao važnu poruku učenicima, pozivajući ih na međusobno poštovanje i toleranciju. Ali isto tako ću spomenuti još jedan detalj. I nemojte se rugati prijateljima, svi smo mi isti, neko ima prednost u jednom segmentu, neko u drugom segmentu. Pomozimo, ako vidiš da nekome treba pomoći od prijatelja, prijateljica, pomozimo, nemoj mu se rugati. Na taj način izgrađujemo bolji svijet, na taj način svi skupa doprinosimo kvalitetnijem življenju u naše Splitsko-dalmatinskoj županiji, u cijeloj domovini Hrvatskoj. Nastavnik je upozorio na strpljenje i razumijevanje. Vama, drage nastavnice, učitelji, učiteljice, želim prije svega jako puno strpljenja. To su mladi ljudi, oni su kreću u nekakav novi svijet. Oni po prvi puta iskoračavaju van svoje obitelji u novo društvo. Budite im zaista velika potpora uz veliko, veliko strpljenje, jer to im je nužno, to im je i važno, ali isto tako dajte im segment razigranosti u parku, u prirodi, oko škole, da na taj način i oni shvate da je taj prelaz u neki obvezni dio životnog puta je što bezbolniji i što lakši. Škola se sastoji od tri odjeljenja u kojem se nalaze djeca od prvog do trećeg razreda. U prvom razredu ima 11, u drugom 7 i u trećem 7 učenika. Kada završimo treći razred, oni idu u matičnu školu na Klis i gore formiraju četvrti razred, tako da mi ovdje imamo samo prva tri odjeljenja i tri učiteljice, nemamo kombinacije. Načelnik općine Klis, Jako Vetma, osvrnuo se na Prugovo, naglasivši njegov kontinuirani napredak. Dakle, naselje od 700 stanovnika, međutim, evo velika ulaganja u proteklih godina od stadiona, ove ceste su dovele do toga da imamo stvarno dobre uvjete ovdje za život. Sad će ići škola u obnovu, a mi pripremamo projekt rekonstrukcije, nadogradnje vrtića, tako da mislim da je ovo idealno mjesto za sve one koji želi živjeti na domak drugog grada u Republici Hrvatskoj, a opet imati svoj nekakav mir. U Splitsko-dalmatinskoj županiji ima više od 150 osnovnih i srednjih škola, a više od 100 područnih. Ove godine dvije područne škole privremeno su zatvorile svoja vrata. Da, nažalost, dvije škole područne zatvaraju vrata, ali nadam se da je to stvarno privremeno. Ja želim uistinu svima, kako Jako Vetma, načelnik općine ovdje u Klisu, radi na programima demografske obnove svoje općine i već su vidljivi rezultati, da tako i svi na taj način shvatimo gdje nema života, nema budućnosti, gdje nema mladih ljudi, gdje nema smijeha, dječjeg plača, nema života, nema nastavka života. Zbog toga nam je svima raditi na toj demografskoj obnovi u svakom segmentu, svaku u okvirima svojih mogućnosti i sposobnosti i zakonskih ovlasti. I zbog toga
se nadam da će i ove škole u budućnosti biti pretjesne za mlade ljude, za djecu s ovog ovdje područja. Početak nove školske godine u područnoj školi Prugovo obilježen je optimizmom, zajedništvom i dječjim recitalom. Učitelji, učenici i njihovi roditelji s radošću su dočekali novi početak uz poruke važnosti obrazovanja i međusobnog poštovanja.